Poštovani prijatelji malog nogometa, i ove godine Kutija Šibica ide dalje. 46. izdanje je pred nama, 10. izdanje veteranskog turnira. Prvi puta u povijesti na Kutiji će zaigrati i ženske ekipe. Prijavite se možete u Domu sportova ili naravno online. Prijave traju do 11. studenog, ždrijeb će biti 17. studenog, a nakon toga počinje velika fešta na terenima Kutije Šibica. Nagradni fond iznosi 150.000 kuna, a na malonogometnim terenima vidjet ćemo ponovo svu silu velikih majstora malog nogometa. Zaigrajte Kutiju Šibica!